Vi sporite tu gradaciju, vi ulazite u pravno tumačenje, jasno mi je, ne sporite ne, ne, ulazim, ne, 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 ja ulazim i u pravno i u moralno, zašto? I u moralno tumačenje, zato što ne podnosim da se svakih 10 ili 50 godina nekom narodu nabija kompleks da je genocidan, ok? To su radili neki Hrvatima, neki još uvijek rade, za jedan grozan zločin, dakle, koji je trajao nekoliko godina, to sad dio Bošnjaka muslimana radi Srbima, sutra ćemo se valjda mi nečega sjetiti, za sad nismo, dobri smo. To me smeta, razumijete? Dobro, ali dakle, što svatko želi biti suda u kaznu. Nemam ni šta priznavati, ja sam ih pročitao, na mene se ne odnose. Oni kažu jesu li mi oni... genocidu, zato pitam. Da, jesu li oni, mislim, da li te presude za mene znače, dakle, manifest sudbine kojeg se moram držati? Ne. Ja o njima polemiziram, razgovaram. Nijedna presuda nije prošla bez komentara i bez prijepora. Ja o ovome nisam govorio dok nisam vidio, a vidite svi vrlo dobro, da postoje ljudi koji od toga rade profit, koji time licitiraju. Ja sam bio u Srebrenici. Ne. Ja ne vidim, dakle, neke ljude da dolaze na mjesta pogibije i stradanja drugog naroda. Dakle, ova igra, prvo se Hrvatima lijepi etiketa genocidnog naroda, to gledamo već godinama. Ne od svih. Pa slušamo o Hrvatskom saboru od koalicijskog partnera Andreja Plenkovića, koji bio i moj koalicijski partner prije 5-6 godina, da je Hrvatska vojska i Hrvatska država počinila etničko čišćenje i na početku rata i nakon rata. Takve stvari me smetaju, razumijete? Smeta me to. Dakle, ja sam bio u Srbu na danu ustanka srpskog naroda 2008. godine, Pupovca nisam nikad vidio da je došao u Bačin, gdje je ubijeno 70 starih ljudi 1991. godine, da je došao u Prominu, gdje je 40 ljudi ubijeno u sred 1993. kada je Umprofor čuvao te ljude. Ja ga tamo ne vidim. Ali vidim Džaferovića, sponzora Mudžahedina u Zenici i Kaknju, kako dolazi u Vukovar, znate šta dolazi? Provocira Srbe. Ne dolazi iz pijeteta prema Hrvatima, jer te iste Hrvate i njihovu državu naziva ratnim zločincima. E, to je problem i o tome ćemo razgovarati. I kad gospoda koja se predstavljaju lažno kao neki predstavnici vijeća bošnjačke zajednice u Hrvatskoj, koji nije u stanju dobiti 200 glasova za sabor... Ali oni svi dobivaju malo glasova. Vi sad sporite opće način na koji se...